sastanak s vašim dionicima, prije svega nacionalnog veterinarskog sustava, poput Hrvatskog veterinarskog instituta, Državnog inspektorata Republike Hrvatske, Veterinarskog fakulteta, Hrvatske veterinarske komore i Ministarstva poljoprivrede, osobito uprave nadležne za veterinarstvo i sigurnost hrane, ali dodatno uz nazočnost drugih središnjih tijela državne uprave koji sudjeluju i daju značajan doprinos u procesu suzbijanja ove teške, ovako prenesive, ekonomski izrazito opasne bolesti na europskom kontinentu, afričke svinjske kuge, ti drugi dionici su iz Ministarstva unutarnjih poslova, Ministarstva obrane, putem video poveznice bili su također nazočni i čelnici regionalnih samouprava na kojima je potvrđena bolest, u kojima je potvrđena bolesti, čiji se dijelovi ili cjelina nalaze u zoni ograničenja, to jest župani vršitelj dužnosti župana Osječko-baranjske županije, župan Vukovarsko-srijemske, župan Brodsko-posavske županije, te kao i do sada sudjelovali su predstavnici Hrvatske poljoprivredne komore i Hrvatske gospodarske komore kako bi mogli što bolje prenijeti svojim članovima s kojima ćemo se mi opet zbog ublažavanja ekonomsko-socijalnih posljedica, bolesti, oporavka i revitalizacije, žurno i dodatno sastajati. Najprije želim reći da je situacija što se tiče bolesti pod kontrolom, da i jučer, na jučerašnji dan, nismo imali potvrđenih slučajeva afričke svinjske kuge. Time je ostala činjenica da u posljednjih desetak dana imamo 3 ukupno potvrđena slučaja, sva 3 u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Ministarstvo poljoprivrede je dodatno izvijestilo o svim mjerama koje su se provodile ili provode. U ovom slučaju fokus je naravno bio na mjerama suzbijanja bolesti na epidemiološkoj situaciji, te su obavljene dodatne konzultacije sa predstavnicima znanosti i struke koji su, vjerujem da ne grešim kad ovo sad izgovaram, koji su potvrdili dobru epidemiološku situaciju, pri čemu valja biti oprezan, dalje pratiti, provoditi mjere, slušati savjete struke, suzbijati bolest na dugoročno dobro svinjogojskog sektora, proizvodnje hrane u Hrvatskoj. I također smo raspravili o nekim daljnim aktivnostima. Što se tiče ublažavanja ekonomsko-socijalnih posljedica, također smo se osvrnuli na programe, najprije one koji su trebali i to rade nadoknaditi direktnu štetu gospodarstvima na kojima su eutanazirane svinje. Pa smo evo ponovili da je do jučerašnjeg dana isplaćeno 1209 zahtjeva s ukupnom vrijednošću isplata od 7 milijuna i otprilike nešto malo manje od 100.000 eura. Da je danjih između 150 i 200 zahtjeva u obradi, te će biti isplaćeno korisnicima po informacijama iz našeg sustava do kraja ovog tjedna. Također smo spomenuli da je nedavno završeno zaprimanje zahtjeva za program koji je trebao poduprijeti odobreni hrvatski lanac otpreme na klanje zdravih svinja iz zona ograničenja u svrhu termičke obrade, odnosno iskorištavanja mesa na način na koji je to moguće po važećoj regulativi. Osvrnuli smo se na broj tako otpremljenih i iskorištenih svinja. Nakon što je program odobren od Europske komisije u dvomjesečnom postupku od hrvatske vlade i završenog zaprimanja zahtjeva, otprilike iščekujemo isplatu 5 milijuna eura za sve otpremljene svinje do 15.10. najkasnije s isplatom do 10. prosinca, a nastojat ćemo se požuriti imajući u vidu da je potrebno osvrnuti se i na otežane likvidnosti svinjogojaca u zoni. Spomenuli smo nedavno usvojene programe koji se odnose na našu obvezu oporavka, a ti se programi odnose na potpore za proizvodnju prasadi, za hranidbu, a isto tako i nadoknade svim onima koji moraju određeno vrijeme imati prazna gospodarstva prije nego što će ih ponovo početi puniti,
uz našu potporu, te najavili novi program koji ide na vladu, a namijenjen je svima onima koji se opravdano pitaju što sa našim teškim svinjama, što sa našim objektima koji su puni životinja, a ne možemo tržiti, teže nam je doći i do klaonica. Isto tako imamo povećane troškove u suradnji sa savezima i Hrvatskom poljoprivrednom komorom. Mi odgovaramo takvim novim programima sa povećanom naknadom. Čini nam se da su svinjogojci takvim programom zadovoljni i dobili smo zadaću koju ćemo odgovoriti da ubrzamo sve isplate. Zahvaljujem ministrici Vučković za sad.